U današnjoj šetnji pulskim Stradarijem idemo do neke zamišljene granice između Verude i Vidikovca. Tamo je mala uličica Menacija Priska. Slijedi izlet u daleku povijest Pule u kojem ćemo doznati tko je bio Menacije Prisk. Zapravo puno podataka o Menaciju Prisku i nemamo. Znamo da je bio imućni rimski građanin koji je živio u Puli u drugoj ili prvoj polovici drugog stoljeća naše ere. Bio je rođen u obitelji Menacija koja je vjerojatno pripadala senatorskom staležu. Ključni podatak o tom čovjeku je taj da je svojim novcem dao izgraditi dio vodoopskrbnog sustava Pule, što je ostalo očuvano na natpisu uklesanom u kameni blok. Natpis je bio pronađen sredinom 19. stoljeća ispred dvojnih vrata u Puli, a na njemu stoji da je Menacije Prisk u poduhvatu dovođenje vode u gornji i donji grad uložio 400.000 sestercija. Radilo se o pozamašnoj svoti, otprilike preko 30 kg zlata. Natpis se danas nalazi na vrhu dvojnih vrata. Iako je Menacije Prisk očito pripadao višim slojevima društva pulske kolonije, drugi mogući izvori ne govore ništa o njemu ili kakvu njegovu srodniku. Menacijeva donacija poslužila je za izgradnju jedne vodospreme na padini Kaštela, odakle se vodom opskrbljivao gornji i donji dio grada. Inače, antička Pula imala je 4 vodospreme koje su opskrbljivale vodom i one dijelove Pule koji su znatno iznad nadmorske visine Nimfea. Nimfe je antička građevina podignuta nad izvorom vode podno arene, odnosno na Karolini, vjerojatno već u 1. stoljeću prije Krista. Postoje dokazi da je Pula imala svoj akvadukt. Za pravo priključenja trebala je najprije carska dozvola s kojom se voda u kuću dovodila točno definiranom širinom cijevi te se lako pratila potrošnja na osnovu koje se voda plaćala. I kanalizacija je većim dijelom bila pametno riješena. Cijevi za odvod nalazile su se uglavnom uz prometnice, većim dijelom prekrivene kamenim četvrtastim pločama. O kvaliteti gradnje dovoljno govori činjenica da su i dan danas neke ulice u staroj jezgri Pule priključene na rimsku kanalizaciju.